klapa kaše i orkestra. Tisuću ljeta taj sveti starac u moćnoj ruci drži naš grad. On je naš svetac, zaštitnik, parac, spasite naši neplašni sad. Ukazalo se župniku smjerno i našem gradu donio spas. Zbog toga hvala u srcu vjerno, dižemo svoje. Ja sam najprije dijete ovog orkestra i ovoga grada i živim s tim, to je dio moga pulsiranja. Pjesme koje su naživjeli vrijeme i mene i one su danas već počele apsolutno dobro, kao nisu njegove, to su narodne pjesme. I tu je sad odabir pjesama koji će izvanredno izvesti, ja sam čekao dugo godina da se rodi jedna taka ekipa mlada koja može osjetiti bilo grada, osjetiti bilo mojih pjesama i to su uspjeli. Zapravo uspio sam sa tom klapom kaše. Uz ove pjesme smo mi rasli. U ovim pjesmama smo nekako mi svi natopljeni. Nije to toga puno trebalo ući duhom. Note jest. Ali smo te note savladali, pripremili i evo, osjećamo veliko strahopoštovanje što je oko nas stoji Dubrovački simfonijski orkestar, a to je svakom muzičaru ipak posebna čast. Kako bilo raditi sa Dubrovačkim simfonijskim orkestrom? Strašno. Strašno, zato što je mi smo mali pjevači koji smo došli za jedan veliki orkestar i mi tu nemamo pravo na pogrešku i ovo je zapravo naš diplomski rad. Sad kad ovo prođemo samo možemo reći da smo ipak nešto muzici učinili.
I da vedamo vodi stihovima serenada. Tebi ova vječna pjesma starija od revelina, koja još i sada luta ispred dvora kraj skalina.